Uoči Riječkog karnevala udruga Hrvatsko-srpskog prijateljstva u HKD-u na Sušaku u subotu organizira večer pjesama i plesova. Ove godine uz hrvatski i srpski folklor sudjeluje i talijanski. Jedno prekrasno večer u Hrvatskom kulturnom domu, večer folklora hrvatskog, srpskog i talijanskog, dakle na tragu onoga što je Rijeka, luka različitosti i Evropska prijestolnica kulture 2020. Kao i prethodnih godina, u organizaciji Udruge Hrvatsko-srpskog prijateljstva na Riječki karneval dolaze karnevalisti iz Srbije. Dolazi karnevalska skupina zajednička iz grada Čačka i Guče sa karnevalistima i trubačima i mislim da će biti vrlo interesantna, jer znate i sami koliko je u svijetu poznat sabor trubača iz Guče, i uvjeren sam da će biti toplo primljeni na Riječkom korzu kao i sve grupe koje su dolazile prethodnih godina. Politika grada Rijeke i Primorsko-goranske županije njeguje tople odnose s Republikom Srbijom i ostalim zemljama u regiji, za razliku od državnog vrha gdje su te relacije toplo-hladne, istaknuo je zamjenik župana. Mi mislimo da je naša budućnost već danas, kao što je bila i jučer, zajednička, a to će naravno biti i u budućnosti pristupanjem ostalih zemalja sa ovih prostora Evropskoj uniji. Nadamo se da ćemo u periodu koji je pred nama uspjeti još produbiti odnose suradnje. Udruzi Hrvatsko-srpskog prijateljstva ovo je peta godina djelovanja. Iz godine u godinu raste im broj članova, a trenutno ih broje stotinjak.